Ima li igdje na svijetu polje koje je ime dobilo po vrsti ptice i ptičijem poju, koje je svjedok teških riječi, najstrašnije izrečene kletve i sudija u još strašnijem boju? Postoji li još negdje cvijet koji je boju lakica promijenio? Purpurno-crvena je sad svaka, jer je mjesto dažda sa neba zalijevan i napojen krvlju najsvetijih junaka. Pamti li ijedna istorija bitku u kojoj su glave dali dvojica vladara, dva cara? Jedna je turskog sultana Murata, a druga svetog velikomučenika od Hrebelja Lazara. Zna li se da se još negdje osim kod Srba pravoslavnih riječ poštuje od svega više, da se za riječ i obećanje daje život kroz koji Sveti Duh diše? Nema više nigdje polja kao što je polje Kosovo, niti tako lijepih cvjetova kao što je cvijeće Božurovo. Ne pamti ni jedna istorija bitku kao što je Kosovska, ni svetije bitke, ni većeg krvoprolića. Nijedan narod ne poštuje tako riječ i obećanje kao narod svetog junaka Miloša Obilića.